Mlada glazbena nada i pobjednica prošlogodišnjeg Super Talent Showa Nove TV, Viktorija Novosel, krenula je u velike radne pobjede. Nakon što je izdala album Privijenac, na red je došlo i snimanje spota za prvi singl. Kako se Viktorija snašla na setu, te o kakvoj je glazbenoj poslastici riječ, doznala je Marina Aničić Premo. Baš kao što je ime govori, Viktorija je rođena za pobjede. Nakon što je u prošlogodišnjem Super Talent Show Nove TV zasjela na tron, ova nadarena, mlada glazbena nada radi punom parom. Tako joj je nedavno izašao album Previjenac kroz šumu, na kojem se nalaze obrade 8 poznatih pjesama koje će, vjerujemo, oduševiti na prvo slušanje. Malo eksperimentiramo ukulele, različiti zvukove s pedalama i tako. Znači, to je sada u pripremi, a onda bi definitivno trebalo ići neka vrsta turneje po Hrvatskoj, da malo posjetimo i ostale gradove u kojima još nismo bili. Viktorija je odlučila na albumu obraditi neke stare, gotovo zaboravljene pjesme i dati im potpuno novu dimenziju. Tako se ovih dana snima spot za prvi singl koji je obrada velikog Urbanova hita Astronaut. Ja uvijek ovo izuženje doživim malo prekasno, tako da ni sad, ali baš ovo što sam rekla, sad po noći sam doživio malo to izuženje kroz snove, valjda se ispoljivo, ali pa ne znam, ja se nadam stvarno da će nekako uspjeti odraziti otprilike atmosferu i zamišljenu interpretaciju ove pjesme, zapravo Urbanove obrade. Spot je zapravo nešto što ne očekuje nitko vjerojatno od nje, radimo ga već nekih tri tjedna do sad. Još ćemo nekih 3 tjedana raditi. Radimo ga na foru starih filmova, kako su radili efekte. Polagano, minijaturno i tako. Znači, puno zezanja, ali isplatit će se. Uglavnom će biti nekako u stilu sa pjesmom, malo meditativno, malo ćemo više prikazivati stanje, neće biti trčanja po setu i takve stvari. Posebno iznenađenje je da se na albumu nalazi pjesma Darka Rundeka te Viktorina autorska. Ističe kako je svaka suradnja mnogo znači, jer je to najbolji način za učenje i napredak u profesionalnom smislu. Zbio se na albumu zapravo duet sa Darkom Rundekom i to je stvarno bilo onako dražesno. Stvarno bih voljela surađivati sa što više ljudi jer sam primijetila da mi stvarno koristi, da je to užasno zanimljivo i stvarno svako nešto pruži, tako da valjda će se u budućnosti ono naći neko. U noć sam te nava. Viktorija nam je priznala da joj se život okrenuo na glavačke nakon pobjede u Super Talent Show. Meni konci nikad nije u rukama, ali to je u redu. Snalazim se nekako, mislim u posljednju godinu dana se sve izokrenuo i sve izvrtilo, ali šta znam, to ja ipak doživljam kao jest rez, ali ono, imala sam već rezova. Tako da to je nekako onako dobar nastavak. Pokušavam se snalaziti i zapravo je dobro kad nakon godinu dana shvatim da već zapravo sam nešto uspjela pohvatati. No unatoč tome što je krenula nekim novim putem, nije dopustila da se to u velikoj mjeri odrazi na njezin privatni život. Iz početka je bilo malo sve to kaotično i bla, ali s vremenom se, ja mislim, sve uspije izbalansirati. Nikako ne propustite poslušati novi Viktorijin uradak koji vas, sigurni smo, neće ostaviti ravnodušnima.